Sjeverno od današnjeg naselja Velika, na južnom završetku brda Lapjak, nalaze se ruševine manjeg grada, takozvanog Veličkog grada. Grad je mogao nastati u 13. stoljeću i bio je vlasništvo veličkih Befekijevaca, a nakon dolaska Turaka postaje vojnička postaja. Utvrda se tlocrtnom kompozicijom dosta razlikuje od svih građevina na ovom području, a ima izdužen peterokutni tlocrt koji se sastoji od branić kule sa sjeverne strane i dvorišta sa južne strane. Ulaz u grad sa istočne strane zaštićen je slobodno postavljenim zidom. Branić kula ima približno trokutast tlocrt, čija sjeverna fasada djeluje monumentalno. U unutrašnjosti je kula imala 4 kata, a na 2 kata bio je u sjevernom kutu kamin, što upućuje da su služili za stanovanje. Posljednji kat bio je drveni, što je vidljivo iz položaja drvenih greda u zidu, a služila je isključivo za obranu. Danas je Velički grad samo djelomično sačuvan, no još uvijek izaziva divljenje izletnika i planinara, jer do njega vodi markirana planinarska staza. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Pozdrav do sljedećeg puta. Bok!